svima koji nas gledaju. U ovim vijestima iz kulture pogledajte priloge o dva kulturna programa održana u našoj školi tokom studenog. Prvi je prilog o ruksaku punom kulture. Taj program poklonilo nam je Ministarstvo kulture, a tu smo organizirali sami. S ruksakom u goste stigla mi je Maja Zdravčić, voditeljica tog projekta. Ona nam je rekla da će ruksak ove školske godine obići 60 izabranih škola kako bi približio kulturu i umjetnost djeci koja žive u sredinama s ograničenom dostupnosti kulturnim i umjetničkim sadržajima. Zrčić je kazala i da ruksak u škole donosi upravo ono što su vaše škole poželjele kada su se prijavljivale na naš program. Tako smo eto u vašu školu donijeli jedan radijski program. Radijski program koji smo mi izabrali, bila je radionica o radio igri. Na početku radionice slušali smo radio igru Imaš Face. Kaj? Natalija je već otišla. Ma da, morala je žuriti kako bi se već u 9 instalirala pred kompjuterom. Instalirala? Jo, daj tata, pa ne moraju svi u 9 u krevet. U radio igre govorili su nam autori ove radio igre Nives Magović-Barišić, dramaturginja i urednica radio igre za djecu i mlade Hrvatskog radija i njen kolega tonmajstor Tomislav Šamac. Točno ste čuli prostor u kojem se nešto događa. Vani ste čuli ptičice, čuli ste rajanje pasa, znali ste da se stvar događa u parku. Međutim, naše radio igre se ne snimaju vani. Mi ne možemo otići van, sve snimamo u studiju. Vidjeli smo kako izgledaju studiji i zastrašujuća gluha soba i doznali zašto ona tako čudno izgleda. Znači, ove elemente koje vidite, akustične elemente koje vidite, koje su nalijepljene zidova, ovi čudni gledaju kao nekakvi zupi, nisu ovdje u svrhu da bi prestrašili glumce koji uđu unutra, da će ih nešto stisnuti, ne znam, nešto čudno napraviti, nego oni su tu da bi poništili svaku vrstu jeke koja se događa u običajnim prostorijama. Nakon toga uslijedilo je iznenađenje. Međutim, iako nemamo ovdje pravi studio, iako nemamo ni pravi mikrofon, i nemamo sve moguće idealne uvjete, mi bismo ipak s vama željeli napraviti jednu radijsku scenu, ako se slažete. Da. Odlučili smo snimiti scenu iz Male sirene. Mi ćemo napraviti scenu u kojoj se Ariela i Kraljević već poznaju i Ariela će se morati javiti tom Kraljeviću jer smo na radiju. Moramo imati zvuk njezinog glasa, ili tako? Onda smo dogovorili što treba reći o toj sceni. Kada dolazi spasiti, što da. Bi nam mogla reći? Dolazim ljubavi ili samo dolazim. Može, slažete se sa tim tekstom? Zatim smo probali kako izvesti šum vjetra. Potom smo probali kako izvesti šum valova. Kako ćemo znati da se nalazimo na moru? Što moramo čuti? Odlično. Idemo zaposliti ruke na taj način. Evo, dobili smo. I onda još malo glasniji valovi. Nakon toga izabrali smo glavne glumice, Claudija i Jasmini. Zatim su svoj dio isprobali glavni glumci. Odlično. A kako ćemo se javiti Ariela? Evo me, idem! I nakon svih dogovora i proba krenulo je snimanje. A onda smo slušali što smo to snimili. Ha ha ha!
za naše glumce. Poslije su nas naši gosti upoznali s ulogom efekata i glazbe u radio igrama te drugim važnim elementima potrebnim da bi nastala dobra radio igra. Često smo voditelji na radionice postavljali pitanja, a jedno od njih bilo je koliko se dugo snima radio igra. Jednu radio priču snimamo u prosjeku od 5 do 6 dana. Znači neki puta je to i duže i puno duže. Ovisi kakvi su glumci, kako su. Ovisi kakvi su glumci, kakav je tekst i koliko je zahtjevna priča. Na kraju radionice od naših smo se gostiju oprostili slušanjem duhovite pjesme Luke Paljetka. Buhata! Što ja znam? Tri mesara buku klala, al se buha nije dala. Buha si, buhata, pobjegla i buhata. Kao što ste mogli vidjeti, bilo nam je zabavno i voljeli bismo da nas Roksa ponovo posjeti. Na Tulumu se svašta može raditi, a mi smo čitali, slušali radijske emisije, gledali filmove i puno se smijali. Na početku smo pogledali kako smo se zabavili na prošlogodišnjem Tulumu i usput smo jeli palačinke. A najviše smo se smijeli dok je čitala Mihajla Ivanek. Jer ni ona sama nije mogla odoljeti i smijala se čim je pročitala neku smiješnu rečenicu kojima obiluje knjiga Buntovnica. Mama! Našem Tulumu teme su bile strah i smijeh i svi od 30 prisutnih bili su zainteresirani za čitanje strašnih i smiješnih priča te nije bilo lako izabrati čitače. Prvi čitač strašne priče bio je David Đurin. Mim je ustao ježić i sad studen i još pojeće ga. Tek što je David počeo čitati, začulo se kucanje po oškrnutom prozoru naše knjižnice koja se nalazi na prvom katu. Prestrašili smo se, a kad se na prozoru pojavilo nešto bijelo, neki su učenici izavrišli. Najstrašniji dio, međutim, nije snimen, jer se uplašila i snimateljica. Snimati je počela tek nakon što je duh progovorio i zakoračio sljestava u knjižnicu. Kad je ušao i skinuo plahtu, našli smo duha Tomarovicu biskupa zagradili burnim pljeskom i potom nastavili čitanje strašnih priča. Nakon svakog pročitanog ulomka, pogađali smo iz koje knjige. Kad je čitao petaš Matija Kurpes, najbrže smo pogodili da je čitao dio iz knjige Duhu močvari. Prema glasovima publike je zovitu atmosferu iz priče najbolje je dočarala šestašica Mihajla Miklačić, čitajući ulomak iz knjige Strah u ulici Lipa. Strah mu je stezao grlo. Ono što je ogledao bilo je užasno. Njegova ležaljka se lagano nihala, nije bila prazna. Smiješni dio Tuluma posjetili smo nedavno preminulom književniku Zvonimiru Balogu i zato smo čitali priče iz njegove knjige Male ljudetine. Izabrani čitači za čitanje su se pripremali na hodniku. Najprije smo sa Sladova čitali smiješnu matematičarnu priču u kojoj je brojka trebalo zamijeniti slovima. U kocu je bio jedan prast. Kokošinicu, jedan pjevac. U staji dva janjeta bio je to život više nego bi jedan. Smiješno je bilo i kad su nam učiteljica Dubravka Kos i Branka Filipović čitale priče s umanjenicama i uvećanicama. U kočiću je krmačica roktala. Kad smo je vidjeli, pošle su nam slinice. Sjetili smo se kobašci, čitra i čvarčića. Uz pjesni se opekla Rubić i Bravo Pelinice. Priliku da čita dobio je učenik drugog razreda, Bojan Lučki, koji nas je doševio izvrsnim čitanjem za svoj dom. Gubari su vodili kućanstvo i učeli su lupe pute. Smijali smo se slušajući američku, njemačku i dalmatinsku priču. Velika change nastala je kad je moj family odlučio da napusti krešu i odlazi u Amerike. Tamo smo otišao radi new business za koji dobijemo veri puno manje. U mom hausu u Schenendorfu okruženom blumenom nad kojim su letjeli leptiri bio sam najsretniji kind
i cijelom Vaterlandu. Bija puno mal, nisam nosio apostole i išao sam bez mundata. Guza mi je svitila ka mjesec. Glasanje publike za najsmiješniju izabrana je Jožekova Zagorska, koju nam je čitala šestašica Ana Marija Nečić. Dok sam bio majmunci posranec, mogla sam lezni svaku rupičku. Onda smo meli ižu, niš vekšu od kukuježnjaka. Još je nutri bila mesta za cucka, gujceka, mladinu, marmus, stapore i kvika kukamac. Slatku nagradu, vrećicu Kiki Bombona, Ana Marije je uručila učiteljica Branka Filipović. Najbolje. Hvala! Rozete družine završili smo pisanjem vlastitih priča, no o tome u nekim drugim pjesmima. H-O-P! H-O-P! H-O-P!